Je li trebao pozdraviti vojnike? Njegova stvarno, navodno došao jutro s ovdje, tako? Je. Ali vi znate cijelu povijest ovdje sad. On je ponižavao neke časnike, trpao ih i u penziju, diskriminirao je. Usprkos moje molbi da to ne radi samo zato što može, jer ja mogu još više štete i boli nanijeti, ali to ne radim. I onda sam ga isključio iz ovakvih procedura i događaja na kojima je prethodno govorio. Dakle, sad kao vrhovni zapovjednik to ne dopuštam, jer mogu, pa da vidi kako izgleda kad maltretiraš slabije od sebe.